Ocho View. Poštovane gledatelji, uvijek poštovanije gledateljice, dobro vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Presjek u programu Kanala RI. Razmišljao sam u stvari kako najaviti večerašnju emisiju i nekako mi se najlogičnije čini da ću temeljem dosadašnjih iskustava, kada sam se bavio temom kojom ću se baviti večeras, bio proglašavan srboljupcem, komunistom, jugoslavenom, onim težim varijantama i četnikom. Dakle, danas ćete se analogno tome družiti s tri srboljupca, jugoslavena, komunista i u onim gorim varijantama četnika. Čast mi je zadovoljstvo u presjeku u studiju Kanala RI pozdraviti dva uvažena gosta. Gospodin Milorad Pupovac, predsjednik Srpskog narodnog vijeća. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. Ja sam vas samo tako predstavio, iako imate vi drugih funkcija političkih, ali ovdje smo s jednim izravnim povodom, a tiče se u stvari više SNV-a nego političke stranke. Dobar večer još jednom. Dobar večer. I s nama je večeras gospodin Petar Mamula, zamjenik župana Primorsko-goranske županije iz kvote Srpske nacionalne manjine u Primorsko-goranskoj županiji. Dobar večer i dobrodošli. Eto, ja sam malo radikalizirao najavu, da tako to kažem, ali, kažem, imamo iskustva, znamo o čemu pričamo kad govorimo o temi o kojoj ćemo večeras u stvari govoriti gotovo sat vremena. Izravan povod pozivu gospodine Pupovac vas večeras ovdje i u stvari su istupi, sada već ne jedan nego više istupa, Željke Markić i njezine udruge U ime obitelji. S jedne strane, najprije je poželjela da država zabrani sufinanciranje tjednika Novosti, a kojemu izdavač upravo SNV. Kako to objašnjavate? U čemu je problem? A ona kaže, Novosti šire mržnju i netoleranciju i to prema većinskom hrvatskom stanovništvu. To je način kako neki ljudi razumiju funkciju države i kako razumiju slobodu štampe. Kad im se nešto ne sviđa, onda oni misle da trebaju pozvati državu, da država ureduje i zabranjuje slobodu mišljenja, slobodu izražavanja. Najtragičnije je da ti ljudi često kažu kako u jednoj drugoj državi nije bilo slobode štampe, slobode mišljenja, pa je zbog toga trebalo tu državu rasturiti i nje više nema. A danas, kada sa istom pameću, istom logikom se pozivaju na ovu državu koju tak trebamo urediti, stvoriti, konsolidirati, učiniti pristojnom za život, oni ne razumiju zapravo da šalju poruke koje su protivne interesu toj države, protivne interesu onome što država treba učiniti, a to je da bude prostor slobode za svoje građane i da bude prostor ustavnosti i da bude prostor jačanja ustavnog patriotizma, vjere u zakon i vjere u državu, a ne na ovakav način kao što to poručuje rečena gospođa. Dijelom ste mi odgovorili na sljedeće pitanje, ali kako vi shvaćate njezine poruke? Kako je u stvari ona uistinu, koje su suštine njezinih javnih poruka i javnih istupa? Jesu li na koncu i opasne takve poruke? Shvaćate li ih vi tako? Pa prije svega ja nisam čitao te tekstove koje ona koristila i njezini suradnici za napad na SNV i na Novosti. I onda kad su objavljene jučer na jednom portalu zagrebačkom, utjecajnom, onda sam išao to pročitati. I onda sam vidio da je zapravo tekst napisan tako da izražava nezadovoljstvo time što je sve više slabih, sve više siromašnih, sve više nemoćnih, sve više onih kojima se oduzima, a protiv onih koji bi htjeli da djeca sa Downovim sindromom nemaju prava koja bi trebala imati posredi liječenja i posredi održavanja, da ljudi koji trebaju operirati teške oboljenja kao što je promjena kuka ili da ljudi koji trebaju imati određenu vrstu prava, ta prava ne smiju ostvarivati. A kako je to poruke, kako je to veze gospodine Pupovac ima s njezinom temeljnom porukom? Novosti se ne bave kritikom države i politike, već vrijeđenjem i širenjem mržnje. Zatvaram citat. Ne, to je iskrivljivanje. Dakle, da je bilo prilike da se vidi taj tekst Borisa Dežulovića, onda bi se vidjelo da Boris Dežulović ne kritizira državu kao državu i Hrvatsku kao Hrvatsku, nego način na koji se ona uređuje,
pa onda one koji sebi prisvajaju društveno bogatstvo i one koji sebi osiguravaju političku moć i koji državu poistovjećuju sa sobom i pretvaraju vlastiti instrument za nastavljanje bogatstva i nastavljanje oduzimanja prava većini ljudi, te ljude naziva, kako on kaže, šupačkim predstavnicima države. Mm-hmm. To je nju zasmetalo. Da li se ona u tome prepoznala? Ja to ne znam. I ne bih uopće u to ulazio. Skretanje pozornosti sa suštine na domoljubni patos? Ne, nego ja mislim da je posrijedi pokušaj da se nađe još jedna fronta kako bi se borilo za jednu vrstu Hrvatske u kojoj nećete moći razgovarati o ljudskim pravima, u kojima nećete moći razgovarati o medijskim slobodima, o kojima nećete moći razgovarati o tome što se zapravo događa u državi, kako narasta nejednakost među ljudima i s obzirom na regije i s obzirom na socijalni status, u kojima naprosto nećete moći razgovarati jer će oni stvoriti... Ali gospodine Pupovac, to rade fašisti, nacisti, nazovemo ih kako hoćemo. Pustimo sada oni, dakle, da li oni žele doći tako daleko, ja to naravno ne znam. Ali ono što je sasvim sigurno, mi, a sad ću to reći iz sebe kao saborskog zastupnika, ne želimo Hrvatsku milosrđa, nego Hrvatsku ravnopravnost. Želimo Hrvatsku onako kako je ona zapisana u svojem ustavu i kako su ljudi koji su je htjeli, koji su je stvarali i koji ih danas stvaraju, žele da ta zemlja bude. A ne zemlja u kojima će jedna šačica bogatih dodjeljivati milosrđe onima koji su siromašni. Takvu Hrvatsku, kao što neki žele neke velike države u svijetu stvarati, takvu Hrvatsku mi ne bismo htjeli. I novinar koji je to pisao, on je digao svoj glas protiv toga. Ima li pravo? Pa ima. Spomenuli ste jednog od novinara, a u konkretnom slučaju Boru Dežulovića. Moj je naravno subjektivan, profesionalni stav, a novinar sam i imam ga, da su Novosti u stvari daleko najbolje hrvatske novine. Nekako jako, sve više podsjećaju na Feral i čini se da u stvari i postoje na zasadama starog Ferala. Spomenut ćemo i Ivančića, i Dežulovića, i Rašetu, i Marika Čulića, i čitavu plejadu u stvari najboljih hrvatskih novinara koji tamo pišu. Gospodine Mamola, pretpostavljam da čitate Novosti i da znate o čemu sada govorimo i pretpostavljam da imate svoj stav o istupu Željke Markić i u njezine udruge U ime obitelji. Zbog čega ona to radi, s kojim ciljem i pretjerujemo li kada kažemo, a govorimo na temelju onog što je rekao gospodin Pupovac, zabraniti slobodu govora, mišljenja ili pretjerano govoriti onda o fašizaciji ovog društva ili želji Željke Markić da se društvo fašizira dodatno? Pa tako je, volim pročitati Novosti kad god mi obaveze dopuštaju. Smatram da i pripremajući se za ovu emisiju malo sam pročitao neke najnovije tekstove i pogledao društvene mreže na temu o kojoj večeras razgovaramo. I vidio zaista veliki broj komentara, potpore uredniku i novinarima Novosti. I vidio sam da su, što nisam znao, evo dok se nisam sad malo prije zainteresirao, da su i dobitnici nagrada, stručnih nagrada za jednu od najboljih novina u regiji po pitanju otvaranja i otvaranja manjine prema društveno-političkim zbivanjima unutar države i tretiranja tema i na evropskom i na svjetskom nivou, i to mi je posebno drago i to je jedan od razloga zašto volim pročitati Feral, a danas Novosti. Nekad Feral, a danas Novosti, u stvari i njihovi autori su daleko najnagrađivaniji hrvatski autori. Da se zbrojimo svi zajedno, nećemo skupiti nagrada poput njih 5, 6, 7. Jesu, da. Neko je neki dan spomenuo, baš kada je ova situacija sa Novostima krenula, da je Feral ipak malo jače satirički pogađao, ali ipak pogađao u meritum stvari onih godina kada je to možda bilo i potrebnije nego danas, ali nismo tu da sudimo kada je potrebno. Novosti su, čini mi se, puno naprednije u tom smislu. Puno su tekstovi i novinari koji rade unutra, tako da kažem, primjereniji današnjoj situaciji. Ja bih samo rekao da su drugčije koncipirane od Ferala. Možda više se bave analizom, polemikom, reportažnim novinarstvom, ali naprosto je na tragu toga. Recite, gospodine. Tako je. Da se pretjerano ne bavimo hvalom Novosti i branjenjem Novosti. Uvjeren sam da se ti ljudi i ta novina na najbolji način sami brane.
Ja bih samo rekao da je svaki naš pokušaj da podržimo te ljude, da podržimo daljnje izlaženje novosti, odnosno da spriječimo ljude poput što je gospođa Markić u njihovim nakanama da provedu svoje ideje, je zapravo pokušaj očuvanja alata, jednog od bitnih alata koji nam je na raspolaganju kada se govori o svemu onome što je i gospodin Pupovac večeras spomenuo, i nejednakosti u društvu i uglavnom nejednakosti koja se tiče političkih elita prema ljudima koje je zastupaju, ali i očuvanje prostora slobode. Jer ja vidim takve medije kao što su Novosti, pa i mnoge druge portale, primjerice, o kojima je bilo riječi pri sastavljanju ove i prošle vlade koje su bile u fokusu, zapravo jednim koridorom, jednim prostorom slobode na kojem ljudi koji misle zapravo drugačije, koji imaju drugačiji pogled na sva zbivanja u našem društvu, ali kažem i što je još dodatna vrijednost i u evropskom i u svjetskom kontekstu, da kažu to svoje različito mišljenje. Gospodine Pupovac, Hrvatsko novinarsko društvo, struka je odmah stala na stranu Novosti, na stranu kolega Novosti. Nisam primijetio vaš, barem ne, glasan uzvik: nemojte nas dirati, pustite nas da radimo, pustite nas da stvaramo, pustite dobre novinare da se bave onim što najbolje znaju. Pa nisam, ja to zapravo neću pretjerano ni raditi. Jer moj posao kao izdavača je zapravo da osiguram pretpostavke da novine mogu izlaziti i da osiguram da novinari mogu raditi svoj posao u skladu sa temeljnim vrijednostima slobode, slobodnog novinarstva i u skladu sa zakonom. Te pretpostavke podrazumijevaju, a opet u kontekstu Željke Markić, 3 milijuna kuna koje vam želi oduzeti, a koje sufinancira Republika Hrvatska. Mislite li da u stvari Željka Markić u ovom slučaju, kao i mnogima do sada, u stvari trbuhozborac nekakvih moćnih političkih ljudi u ovoj državi? Pa vjerojatno ima ljudi kojima Novosti smetaju na različite načine, odnosno smetaju Novosti zato što su otvorene, smetaju zato što ne dopuštaju da se Srbi getoiziraju i svedu na narodnu nošnju i na rezervat politički i folklorni, nego što čuva jedna tradicija koja je važna za Srbe u Hrvatskoj, u njihovoj povijesti življenja u Hrvatskoj, a to je da su otvorena zajednica, da participiraju u svojem društvu i da brane ono što su u ostalom prava i ustavna prava u Hrvatskoj i ono što su norme u svijetu, a to je da ne možete ograničiti nikoga, pa ni pripadnika nacionalnih manjina, na ravnopravno sudjelovanje u političkom i javnom životu. Ne možete to zabraniti ni Italijanima koji imaju izvrsna lista voće, ne možete zabraniti niti njihovu Panoramu, niti možete zabraniti bilo kome drugom. Ako to netko ne želi na takav način, njegov je pravo. Gospodine Popović, vi ste Srbi. Vi ste Srbi, vama se može zabraniti. Pa dobro, postoje ljudi koji tako misle, ali oni moraju znati da tako govore zapravo o sebi i da bi onda, zabranjujući danas Srbima, sutra zabranili jednom dijelu Hrvata, na primjer socijaldemokratima ili liberalima, regionalistima, pa konzervativcima. Pa onda LGBT zajednici. Da, pa ne samo nego konzervativcima koji nisu dovoljno konzervativni, nisu dovoljno nacionalni i desni, pa bi onda htjeli ostati upravo oni ti koji bi bili mjera svega, mjera države, mjera nacije, mjera prava i slično. Vi opet ko onaj 30. godina prošlog stoljeća. Opet mi sve miriše na to. Pa nećemo sada ići... Zašto nećemo? Pa zato što ne trebamo plašiti ljude. Nešto ćemo o plašenju... Ne trebamo plašiti ljude jer ima onih dovoljno koji ih plaše, baba rogama. Ima ih dovoljno onih koji zazivaju tu vrstu scenarija. Prema tome, kad je u pitanju financiranje, ono je onako kako je za sve druge medije manjinske. Ono je. Ali onako... vi sijete mržnju? Ne, mi ne sijemo mržnju, niti bih ja dopustio da se sije mržnja. Ono što je samo važno za reći
da treba dopustiti kritiku, da treba dopustiti analizu, da treba dopustiti ponekad satiru, ponekad šalu, ponekad humor, to je uvijek dobro. A mržnje, nažalost, ima jako mnogo oko nas. I mi na nju upozoravamo. Ta mržnja, gospodine Mamola, znala je, po ovom slučaju Novosti, a prije Ferala, opet se vraćamo na Feral, rezultirati javnim spaljivanjem novina. Pa da, to je onaj krajnji korak koji dolazi prije onoga čega se svi bojimo. To je zapravo neko veće nasilje među ljudima. I ja sam isto stanovišta da ne bi trebali pretjerano pričati i na taj način možda ljudima koji nas gledaju i slušaju ulijevati nekakav strah. Ono što bi ja volio da mi ovdje, kada govorimo o Novostima i sličnim temama kojih je danas naše društvo prepuno, je da jasno i glasno kažemo da sloboda govora je ono što je zagarantirano među temeljnim ljudskim slobodama i kako je neko baš na jednoj televizijskoj emisiji neki dan spomenuo, ona može biti ograničena jedino ako zadire odnosno ulazi u prostor govora mržnje i poticanja na mržnju prema drugima i drugačijima. Malo je problematična ta ekavica, ali dobro. Je, tu smo, da. Kad govorimo o slobodi govora. Tu smo još kao društvo pred puno posla i učimo se svih ovih 20 i ne znam koliko godina od početka povijesti kako je danas pamtimo. Učimo zapravo te norme koje su ne ide nam baš koje brzo. Bi trebale biti loši smo učenici. Da, ali vidimo da i oni koji su to naučili prije nas u zemljama Europske unije, da se isto tako nalaze na puno iskušenja da ljudi koji žele zabraniti taj prostor slobode, prostor koji bi trebao biti dostupan svima nama, jačaju u svim evropskim državama na valu populizma, ali to je jedna. Vidio sam gospodine Popova, da želite se uključiti nešto raspravu. Ne, htio sam zapravo reći da postoji jedna tendencija. Pojedine nevladine organizacije smatraju da treba dokinuti financiranje drugih nevladinih organizacija. Nisu u problemu samo Novosti. Talijanska nacionalna manjina se dokinuta također. Sredstvo je bilo vrlo upitno hoće li nastaviti izlaziti Lavočelu Popola. Naravno da će nastaviti izlaziti jer smo se potrudili da se stvore pretpostavke dr. Radin i ostali kolege zastupnici. Međutim, problem je u tome što neki ljudi smatraju da država treba pripadati više njima nego drugima. Problem je u tome što bi oni htjeli da država ni na koji način ne sudjeluje, na primjer, u stvaranju prostora slobode za medije. I onda bi htjeli da se ograniči ta sloboda. Dakle, oni imaju pare, imaju podršku pojedinih moćnih krugova i oni sada mogu kazati nemojte vi uzimati novac od države. A oni mogu preko svojih poslovnih aktivnosti i preko svojih nevladinih organizacija, oni mogu uzimati i od države, oni mogu uzimati i od građana, a oni koji kao pojedini autori u Novostima, koji žele pisati o tome što to zapravo znači za ljude, da ćemo na kraju imati potpuno siromaštvo, da ćemo imati nemogućnost da kontroliramo vlastitu državu, da nećemo imati gotovo ni jednog medija u kojem ćemo moći pročitati nešto što nije kontrolirano, bilo od strane vlade, bilo od strane kapitala, bilo od strane crkve. Je li bi plastično? Znači li to da se konkretno Željka Markić osjetila pogođenom jer takvim tekstovima se uvjetno rečeno zadiraju njezin novčanik. Ona je prilično imućna. Ja to ne znam, ja se time ne bavim i nemam ni potrebe da se time bavim, ali ona je reagirala na način koji bi za posljedicu mogao imati ovo što sam rekao. A to znači svi oni koji drugačije misle, svi oni koji uz pomoć države održavaju neke vrednosti koje su Ustavom zapisano, njima ćemo to presjeći, jer je to pokušao najprije bivši ministar Hasanbegović, pa kada je došla nova vlast, onda je to
zaustavljeno. E sad ona treba vratiti stvari na tu vrstu politike koja je nekada postojala i sada udarati s jedne strane po manjinskim medijima, manjinskim institucijama, a time zapravo udarati i na vladu. I na Ustav Republike Hrvatske. I dakle, možemo uskoro očekivati inicijativu Udruge ime obitelji za izmjenama Hrvatskog Ustava. Nešto je o slučaju novosti, ako ga uopće možemo nazvati slučajem, ali uopće o životu Srba u Hrvatskoj, pa i o odnosima Hrvatske i Srbije. Progovorili su danas u prilogu što ćemo ga sada vidjeti i gradonačelnik grada Rijeke Vojko Obersnel i župan Primorsko-goranske županije Zlatko Komadina. 4,5 minute da vidimo što oni misle o svemu ovome. Ja znam povremeno pročitat novosti, nisam nikad prepoznao u novostima to o čemu govori Željka Markić. Kao što i inače ne prepoznajem ništa vrijedno pažnje u onome što govori Željka Markić. Činjenica je da novosti nekada imaju kritičan stav prema nekim događanjima u našem društvu, ali to ne vidim kao omalovažavanje hrvatskog naroda, nego upravo suprotno kao zrno razuma sa kojim se moramo susresti svih, bez obzira na našu nacionalnu pripadnost, dakle prije svega kao građani ove zemlje. Uvoditi cenzuru i još to provoditi prema nacionalnoj manjini od strane većinskog hrvatskog naroda, mislim da je tu odgovornost vlasti da suzbije takve inicijative, da ih osudi. Kao što treba osuditi ploče u Jasenovcu, ne samo osuditi nego i skinuti, jer mi moramo imati jasan odnos prema antifašističkoj povijesti hrvatskog naroda i hrvatske države koja je stvorena na tim temeljima. To znaju ljudi u Istri, to znaju ljudi u Primorsko-goranskoj županiji. Ja bih rekao da na tom tragu zapravo upravo i stvaraju jednu atmosferu gdje su svi dobrodošli, gdje se svi ugodno osjećaju. Na neki način se stvara, ne bih rekao, atmosfera straha, jer mislim da smo u svojim životima prošli već previše toga da bi se sada zastrašili nekih konzervativnih ideja, ali u svakom slučaju stvara se jedno ozračje krajnjeg konzervativizma i ksenofobije. I naravno, to nije dobro. Ono što ja mogu vidjeti u ovom proteku našeg vremena, da se stalno ponavlja zapravo jedno desničarenje, jedan konzervativizam, populizam, plašenje ljudi sa nekim istokom, sa nekim crvenima, sa nekakvim ksenofobičnim nacionalističkim ispadima. Tako da mislim da to vlast mora jednostavno prekinuti ako želi stvoriti jednu demokratsku, liberalnu, a ja bih rekao to može samo socijaldemokratska Hrvatska. Konzervativizam zapravo danas jača u svim zemljama Europske unije zbog izbjegličke krize, migracija. U Americi jača nacionalizam. Prema tome, nažalost, imam nekakve mirise vremena, rekao bih iz Drugog svjetskog ili prije, u ozračju prije Drugog svjetskog rata. Činjenica je da državna vlast ne reagira dovoljno odlučno i dovoljno jasno na prijetnje. Dakle, najprije se toleriraju prijetnje riječima, a onda se sa riječi prijeđe na suzavac, što smo imali prilike vidjeti pred neki dan u Zagrebu. Mi želimo iz Rijeke poslati upravo drugačiju poruku. Mi stvarno želimo biti luka različitosti u kojoj je svatko dobro došao. Mislim da treba i zakonski zaustaviti sve te izme razne nacionalizme. Treba živjeti jedan sa drugima, ne jedan pored drugoga, kao što žive građani u Primorsko-goranskoj županiji, gdje su nacionalne manjine bogatstvo i moć u suradnji sa većinskim narodima. Naravno da je teško slušati optužbe od vodećih ljudi iz Srbije na račun Hrvatske, s obzirom na nepobitnu činjenicu da je Hrvatska bila žrtva agresije i na nepobitnu činjenicu da su eto upravo neki ljudi koji su danas vodeći političari u Srbiji i sami aktivno sudjelovali u toj agresiji. Često vanjske politike služe za unutrašnju političku priču. Znači, da bi se u Srbiji desila homogenizacija ili neki izborni ciklus, onda se treba napast Hrvati i Hrvatsku, zaštita srpskog naroda, entiteta i tako dalje. Služe stane u Hrvatskoj, ista priča. Ne, onda se mora plašiti hrvatski narod od neke ekspanzije i tako dalje.
Naravno, mi smo skupa prošli zapravo jedno teško razdoblje, svježe su rane i sjećanja i na žrtve Domovinskog rata i uvijek zahvala hrvatskim braniteljima, ali treba pustiti ta vremena iza nas, ne može se gledati u prošlost, a ići u budućnost. Evo, čuli smo što o svemu ovome, pa i u jednom širem kontekstu govore Vojko Obersnel ili Zlatko Komadina, ali gospodine Pupovac, obojica u svojim izjavama prozivaju stvari hrvatsku državnu vlast zbog mlakih reakcija, zbog nedorečenosti. Ja bih možda malo opet zaoštrio i rekao, pa svojim nečinjenjem i poticanja netolerancije. Pa ne može se reći da vlada Andreja Plenkovića potiče tu vrstu netolerancije. Nikada ne želi maknuti ploče iz Jasenovca? To je druga tema. To je tema u kojoj je premijer i vlada su dobili priliku da nešto naprave odlukom Odbora za Ustav Hrvatskog sabora. I na vladi je da poduzme korake kojima će omogućiti da se na ovo proljeće, kad se bude održavala komemoracija za žrtve u Jasenovcu, da se održi bez primisli da se prolazi pored ploče na koje piše Za dom spremni i da se dolazi u prostor u kojem postoji s jedne strane spomenički kompleks, u kojem postoje grobna mjesta, a s druge strane postoje znamenje onih koji su te ljude pospremili u te grobove ili proveli zločine u tom logoru od 1941. do 1945. To nema nikakve sumnje da je neophodno to uraditi. Međutim, ono što bih htio reći jeste da je važno da vlada, a tu služe mediji, tu služe ovakve rasprave, tu služimo mi koji smo različiti, svi, jel? Uključujući gospođu Markić i Petra i mene. Dakle, različiti smo i moramo se čuti. A onda kad se čujemo, onda ćemo znati jesmo li nešto dobro rekli ili nismo dobro rekli. Da li je to ali nešto... Gospođo Markić, ne bi da se čujete. To je druga stvar. Vi to je druga stvar. Što vi imate pričati? Ja njoj njezino pravo da se ona čuje ne oduzimam. Niti da se organizira. Pa najbolje da pokušate, pa vi ste Srbin. Pa, ona je predstavnik većinskog naroda. Drugim rečima, postoji opasnost narastanja i širenja te konzervativne, desne, pa i, kako reče netko od prvaka ove županije i grada, ekstremne konzervativne revolucije koja je u 95. i 2005. i 2006. 2015. i 2016. je bila uzela maha, pa je malo stala, a sad se ponovo počinje zapravo aktivirati, počinje raditi i počinje određena nesnalaženja u vladajućoj koaliciji. O kome će ovisiti, a vi ste mi odgovorili, hoće li ta ekstremno desničarenje nabujati ili neće? Ovisi isključivo o predsjedniku Hrvatske vlade, predsjednici Republike Hrvatske? Ovisi naravno o vladi u mjeri u kojoj je ona zadužena za to da pazi na zakonitost. Na primjer, da se ne napada ljude u klubovima kao što je to bio slučaj u ovom klubu u Zagrebu, da se ne ograničava slobode medija kao što je to slučaj sa Novostima, da se ne potiče na poruke netolerancije prema manjinskim institucijama ili pak da se ne zaziva jednu vrstu jednoumlja. Ali, na tragu ovoga što govorite, gospodine Mamula, predsjednica države, dakle, govorimo o nekakvoj odgovornosti hrvatskih državnih prvaka. Predsjednica države je, ili to bilo jučer ili prekoče jučer, održala konferenciju za novinare u povodu 2 godine obnašanja svoje funkcije. Dakle, nisu stradale samo Novosti. U Hrvatskoj počinju stradavati svi mediji koji nisu po nečijem ukusu. Predsjednica države nije sazvala preskonferenciju ili konferenciju za novinare da bi se obratila svim hrvatskim medijima, pa dakle i svim hrvatskim građanima. Ona čak i nije zvala medije. Ona je zvala pojedine novinare i njima se obratila. Je li to u stvari ograničavanje slobode govora, mišljenja, pisanja ili bilo čega? Pa ja ne znam, ne mogu komentirati, pošto zaista
nisam upoznat niti sa, moram priznat, ni sa temom njene konferencije za medije, a niti sa onima od medija koje je ona pozvala. Vi ćete tu bolje moći ocijeniti, ali ako to je slučaj, to svakako nije nešto što bi trebalo prakticirati. Pogotovo ne osoba koja se nalazi na najvišoj političkoj državničkoj funkciji. Kad sam već dao riječ, ajmo mi nešto što su također spomenuli i Obersnel i Komadina. Ja to volim reći, kad se hoće, može se. U Primorsko-goranskoj županiji, zato i jeste zamjenik župana, živi relativno visok postotak stanovnika srpske nacionalne manjine, posebno u Gorskom kotaru, odakle i vi dolazite. S jedne strane, problema, barem javno, ne može se iščitati. Rekao bih da se živi normalno, zato kažem kad se može, hoće se. Ali, nažalost, moramo se opet vraćati na domovinski rat. Gorski kotar je tu primjer. Po Gorskom kotaru puška nije pukla. U Gorskom kotaru nije stradao čovjek. Iako je bilo pokušaja, pa i Tomislav Merčep je bio na pragu Gorskog kotara, ako to tako mogu reći. Međutim, razum je nadvladao i s jedne i s druge strane. Komunikacija je nadvladala. Ono što smo mi uspjeli tih ratnih godina na području Gorskog kotara, gdje zaista živi veliki broj pripadnika srpske zajednice Primorsko-goranske županije, je zadržati kontinuiran prostor komunikacije između Srba i većinskog naroda tadašnjeg hrvatskog, sa kojim smo i do tada živjeli u sasvim normalnim odnosima kako bi ljudi trebali živjeti. I žao mi je u tom smislu, drago mi je da ste postavili to pitanje, ali žao mi je što se danas prerijetko izvlače takvi primjeri. Gorski kotar može poslužiti upravo kao primjer gdje bi se moglo vježbati školu tolerancije, političkog uvažavanja, i danas na prostoru Gorskog kotara vi možete, a to je, o tome smo i razgovarali malo kad smo radili planove kako da na neki način prikažemo taj pozitivni primjer, možete otići i razgovarati s ljudima koji na sasvim ravnopravan način, iako su Srbi, iako su drugačiji po određenim karakteristikama, ipak sasvim ravnopravno sa većinskim narodom sudjeluju u političkim procesima u lokalnim samoupravama gdje žive, kreiraju planove i projekte za boljitak i jednih i drugih. I pri tome ne čine razlike. Zašto, gospodine Pupovac, dakle, a ponovo vraćamo se dakle na te 90. proklete, zašto se negdje može, a negdje ne može biti normalan? Zašto Gorani, kako Hrvati, tako i Srbi, nisu dozvolili da se njima manipulira, a u većem dijelu države jest? Lika je susjedno područje Gorskom kotaru, krvarilo se žestoko. I u vašem kraju dolje u Zadarskom zaleđu također se krvarilo žestoko. Dakle, zbog čega se negdje može, a negdje ne? Pa, prije svega, hoću reći da je to stvar ljudi. Ja sam sudjelovao u toj gorsko-kotarskoj mirovnoj priči. Tome da se spriječi da tenzije koje su tada stvorene i sukob koji je došao do ruba Gorskog kotara ne proširi na Gorski kotar. I zahvaljujući nekim hrabrim ljudima, od kojih su neki vrlo bliski, Petru Mamuli, dožupanu, neki su moji kolege, a porijeklom su iz toga kraja, sa Sveučilišta u Zagrebu, zahvaljujući bivšem ministru unutrašnjih poslova, pokojnom Josipu Boljkovcu, zahvaljujući nekim predstavnicima međunarodnih organizacija koji su tada tek prispjeli u Hrvatsku. Ali ako mogu dodati, ja potvrdit ću gospodin Mamula, zahvaljujući lokalnim i HDZ-ovcima i SDP-ovcima... Ne, pa zato trebam reći da nije bilo lokalnog gradonačelnika Vrbovskoga, da nije bilo lokalne policije u Vrbovskome i u drugim mjestima, mm-hmm, s kojima smo na kraju, kad smo završili uspješno pregovore, odigrali nogometni turnir sa 5-6 nogometnih ekipa u Gomirju i zapravo stvorili pretpostavke
da cijela stvar uspije. Ali ono što bih htio reći, to je uspjelo i to se sačuvalo. I Petar ima pravo kad se kaže da se nedovoljno ističe. Kao što se nedovoljno ističe mirna reintegracija Istočne Slavonije, koja je, kao što je to predsjednik Tuđman u nekoliko razgovora koje sam imao s njim, na početku provođenja mirne reintegracije rekao, moramo spriječiti da još jedan ljudski život ne izgubimo. Strašno je bilo. 1991. 1992. Ne smije biti tako više strašno, ni 1994. 1995. jer bi se strahote dogodile na tom mjestu i na tom prostoru. Ali htio bih reći sljedeće. Da, u Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji imamo primjer dobrog života među različitim etničkim grupama. Neovisno o pojedincima, neovisno o... Zato nas zovu crveni. Pa dobro, zato zovu ljudima koji čuvaju jedni druge, koji čuje ono što imaju. Znate, tamo gdje ljudi ne znaju čuvati sebe, jedni druge, tamo ne znaju sačuvati ni svoja dobra. Tamo se događaju pljačke, tamo se događa korupcija, tamo se događa kriminal, tamo se društvo razara. Ne možete vi mrziti druge ljude i uništavati njihove živote, a istovremeno misliti da ćete sačuvati ono što je stvoreno zajedničkim životom. Pa ovaj grad i ova županija je stvorena naporom ljudi, neovisno o njihove nacionalnosti. I oni koji su bili prije nas i oni koji su sad ovdje. Prema tome, zahvaljujući ljudima koji vode ovaj grad, Rijeka je dobila jedno od prvih sveučilišta u državi koje raste. Ja bih volio da moje sveučilište u Zagrebu raste tim tempom kao što raste u Rijeci. Ima još prostor za rast, ohoho. Pa i treba rasti. Rijeka dobije mogućnost da postane evropska prestolnica kulture. Zašto? Zato što je sačuvalo ljude koji su u stanju i dovela ljude ovdje koji su u stanju od Rijeke napraviti prestolnicu kulture sa programima i sa projektima. S druge strane, kad su u pitanju krajevi u Gorskom Kotaru, dakle ovaj istočni dio županije, moramo učiniti više za razvoj tih sredina. Moramo učiniti da nam ljudi ne odlaze ni Hrvati ni Srbi, a odlaze kao što odlaze iz drugih dijelova Hrvatske. I tu moramo državu u nekom smislu natjerati da bude prisutnija. Ali bolje da odlazite. Šta će nam Srbi u Hrvatskoj? Pa ne govorim samo o Srbima. Malo vas je otišlo. Odlaze, znate šta, gospodine Marinkoviću? Prazni se prostor u kojem naš svijet živi i hrvatski i srpski. Sad sam bio na sjednici odbora za vanjsku politiku prije nego sam došao k vama, gdje smo razgovarali o Bosni i Hercegovini. I kad čujete podatke o tome što se događa na prostorima na kojima žive etnički Hrvati u Bosni i Hercegovini, i se zabrinete. Ali s druge strane, kad znate da u 3 godine iz jednog Siska iseli 3000 ljudi, da iz jednog Knina iseli 3 ili 4 hiljade ljudi u istom tom razdoblju, da djeca sa roditeljima se ispisuju u sred školske godine i odlaze u druge zemlje. Isti slušaju u Rijeci, u Osijeku, odlaze ljudi. Odlaze, naravno. Za to se optuživalo 2015. godine, optuživalo se tadašnju vlast. Moje nije da optužujem sadašnju vlast, ali moje je da pozovem da svi zajedno nešto uradimo, da se to promijeni. I umjesto da te činjenice vidimo, mi bismo još i dalje stvarali državnu idolatriju kao što to žele neki ljudi, a ne bismo htjeli se suočiti s činjenicama da nam država curi kroz prst. Ali gospodin Pupovac, ja naravno shvaćam što želite reći, međutim, upravo siromaštvo, upravo kriza, upravo recesija jest najplodnije tlo za stvaranje svih vrsta nacionalizama i ekstrema. Imamo povijest. Učimo li, a ne učimo iz povijesti? Gospodine Marinkoviću, to je moguće u nekim razdobljima. Ali ako pogledate pojedine istraživanje koje se rade pojedine organizacije, što ljudi smatraju da im je prioritet, da su im prioritetne teme? Pa ne zaluđenost nacionalističku, ne idolatriju političku. Prema nekom istraživanju koje smo nedavno čuli da je provedeno, znate što je na prvom mjestu? Vremenska prognoza. Nije vremenska prognoza. Znaju ljudi. Naravno, šalim se. Obrazovanje. Jer je to budućnost.
budućnost djece, budućnost uređenog društva. Onda smo dosta neuređeni po tom pitanju. Idemo nastaviti dalje, jer eto, curi nam vrijeme, još je ostalo 15-16 minuta. Gospodine Mamula, nedavno smo bili zajedno u Delnicama. Eto, novinarski sam pratio otvorenje klizačke sezone, odnosno klizališta, odigrane prijateljska hokejaška utakmica između mladih reprezentacija Hrvatske i Srbije tom prigodom, pa smo razgovarali. Zazvonilo mi je nešto u ušima kada smo pričali upravo o ovoj temi. Rekli ste, nije stvarno stanje ono koje nam prodaje visoka politika iz Hrvatske i sa srpske strane ili srbijanske strane. Na terenu je priča drugčija, ljudi razmišljaju drugčije, obično stanovništvo ne misli ono kako danas misle Dačić i Stier. Dakle, vraćamo se na visokodržavnu politiku. Dačić je izrijeđao Hrvatskog zbog Stepinca, Stier je odbio bilateralni susret u Beogradu, kuha se na razne strane, a na tragu onog što je rekao Zlatko Komadina, uvijek je vanjska politika u stvari upregnuta u interese unutarnje politike. Izvolite, gospodine Mamula. Pa tako je, stojim kod toga što sam vam rekao na klizalištu. Bilo mi je izuzetno drago, evo, da smo uspjeli ovdje kod nas organizirati u objektu koji se nalazi baš u tom socijalno i depopulacijski pogođenom dijelu županije, kao što je Gorski Kotar, jednu utakmicu koja je na određen način pokazala da se problem zove problem samo ako ga potenciramo u tom smjeru. Ja zaista mislim da je najveća odgovornost za sve što nam se dešava, a u negativnom kontekstu između dviju država i dvaju naroda, je najveća odgovornost na najvišim političkim elitama, na vodstvu jedne i druge države. I smatram da bi se trebalo puno, puno odgovornije ponašati prema jednom vrlo neuređenom dijelu koje se zove naša zajednička povijest. Imamo puno, puno toga što, o čemu trebamo razgovarati, o čemu trebamo komunicirati. U tom smislu ide i evo ova komisija koja se sad sastala po drugi ili treći put u Novom Sadu između Srpske pravoslavne i Katoličke crkve, a vezana je uz kanonizaciju, odnosno proglašenje svetim Alojzija Stepinca. To je nešto što je potrebno ne samo u toj vjerskoj domeni između dvaju crkava, već između naša dva naroda i dvije države u cjelini. Ne može biti normalna situacija da rastemo jedni pored drugih, odrastamo jedni pored drugih i jedni među drugima, a da imamo različite verzije nedavne naše povijesti. Ne može različite biti verzije normalno povijesti između hrvatskim povjesničarima, ovisi o svjetonazoru i ideologiji. Onda očekiva da Srbi i Hrvati imaju zajedničku povijest, ako ni Hrvati međusobno nemaju zajedničku povijest? Ne može biti normalno, i to sam htio naglasiti, i tu vidimo odgovornost najviših političkih elita, da našim životima puno više upravljaju ljudi koji su preminuli pred 70, 80 i više godina, a ne dopuštamo da našim životima upravljaju tek rođene generacije i možda čak i one nerođene. Dobro. Umjesto da mislimo o tome, mi se konstantno vraćamo u tu neraščišćenu povijest i tako već stotinama godina. Tu hipoteku vučemo za sobom i to nam otežava. Međutim, načeo bih jednu drugu temu, ali na tragu ovoga. Dačić je, dakle, potpredsjednik Vlade Republike Srbije, čini se blizu i predsjedničke funkcije kako stvari stoje, ali vidjet ćemo što će se tamo dogoditi. Napao Hrvatsku zbog moguće kanonizacije Stepinčeve, proglašenje svetim. S druge strane, Hrvatska dakako odgovara na te napade. Ali znate koje je moje pitanje? Bio sam i nedavno, relativno nedavno u Beogradu. Znam da vi uredno idete tamo, što je posve normalno, iako vam to neki zamjeraju. Jesam li u pravu kada kažem da je stvari Srbija većinski, naravno, teško reći, pročetnička država, ali na temelju političkih elita koje vladaju Srbijom, a vladaju zato što su građani glasali za njih, na temelju činjenice da je
sudski rehabilitiran Draža Mihajlović, a da je na dobrom putu, što je još gore, rehabilitaciji Nedić, možemo li mi pričati o normalnom društvu i normalnoj državi Srbiji? Pa takav odnos prema povijesti ili prema historiji meni nije blizak. Ja ga ne mogu prihvatiti. Ako postoje pretpostavke da se napravi pravna rehabilitacija nekih grešaka učinjenih u nekom razdoblju, onda treba odvagnuti koja je šteta i koja je korist. Posebno ako vi kroz pravnu rehabilitaciju zapravo radite historijsku i političku i društvenu rehabilitaciju. Mm-hmm. A to je nešto što ja kao čovjek koji baštinim antifašističku tradiciju Srba i Hrvata u Hrvatskoj ne mogu prihvatiti. Za moj pojam, a ispravite me ako griješim, moguća rehabilitacija Nedića u Republici Srbiji gotovo je istovjetno moguća rehabilitacija Ante Pavelića u Republici Hrvatskoj. Dakle, Dražu mi ćemo po strani, to je neka druga priča. Govorimo o Nediću i Paviliću. Je li ta priča na istoj razini? Drži li vodu moja teza? Prije svega, ja ne bih mogao prihvatiti i ako se od mene očekuje da kažem svoj glas, ja sam protiv rehabilitacije, bilo koje vrste rehabilitacije, kvislinškoga predsjednika vlade Srbije u vrijeme Drugog svjetskog rata, za vrijeme kojega su uz njegova znanje i uz ulogu njegove policije, židovi beogradski, antifašisti Srbi završavali... Svi protivnici režima, od Banjice nadalje. Protivnici režima završavali su na stratištima. Dakle, tu vrstu rehabilitacije ni na koji način ne. Ali zato vas i pitan, gospodine Pupovac i gospodine Mamula, je li to onda normalna država? A onda je drugo pitanje, naravno, na što je upozorio i Vojko Obersnel, da njome danas vladaju upravo oni koji su potpirivali, a i neki sudjelovali u agresiji na Hrvatsku. Govorimo i o Vučiću, govorimo i o predsjedniku Nikoliću. To su ljudi naprosto koji su prije 25 godina, 20 godina odigrali najgoru moguću ulogu u uvjetno rečenu suradnji, ali u stvari u ratovima dviju država. Postoje razdoblje kada ljudi rade, kada ne vide razmjere greške koje mogu učiniti sa svojim postupcima i svojim djelovanjem. Vi sad polako biblijski, onako? Ne, ništa biblijski. Mislim. Znate kako, pa ne trebamo mi ići u Beograd da bismo tražili nekoga ko je sudjelovao sa svojim političkim i drugim aktivnostima u raspirivanju rata. Pa imamo ih mi i ovdje u Hrvatskoj. O Bože, naravno. Ali sad pričamo o Srbiji. I još su uvijek živi. Ne? Uh-huh. Prema tome, kad sam 2003. 2004. odlučio se na suradnju sa tadašnjim HDZ-om, rekli pa kako može sa tom strankom? Pa mogu zato što i stranke i ljudi imaju pravo da se promijene. Imaju pravo da zauzmu drugačiji kurs. Imaju pravo da zauzmu drugačiju politiku. Ako su okrvarili ruke, ako su doprinili tome da ljudi stradavaju, pa onda zato postoje zakoni i zato postoje postupci. A kad je u pitanju političko djelovanje i djelovanje u političkom pravcu, svako ima pravo i svako treba imati mogućnost da djeluje drugačije. Ako ljudi žele voditi Srbiju prema Europi, ako žele doprinositi tome da se stabilizira stanje u zemlji Srbiji i u cijeloj regiji, pa idemo im dati priliku da to rade. Ali gospodine Pupovac, jedna stvar je, i gospodine Mamula, jedna stvar je pogriješiti, recimo, vaša greška na sveučilištu ne košta isto kao i greška mladog Vučića ili Nikolića. Neki su zbog njihovih grešaka plaćali životima, vaš student platiti možda lošim ocjenom. Pa naravno da političke djelovanje nema iste posljedice kao i djelovanje profesora filologije ili onoga koji podučava gramatiku nekog jezika ili gramatiku kao teorijsku konstrukciju ili nekoga ko podučava matematiku i nekoga ko podučava pravo ili nekoga ko podučava političku vještinu, govorništvo ili bilo što drugo. Zato se odavno zna da kada se kaže nekome ko podučava gramatiku da je pogriješio, da tu konsekvencijih ozbiljnih neće biti, osim što ćeš imati možda problem kad dođeš na ispit. Da. Ali kad kažeš vlastodršcu da je pogriješio i kada ga kritiziraš zbog toga što radi te greške,
onda naravno riskiraš veoma mnogo, a to je da se suočiš sa njegovom moći. Ljudi su u 90. godinama bili ponešeni. Vjerovali su u nacionalizam i u nacionalističke ideje, nacionalističke pokrete. Kada bi bili trezveni i pogledali šta je ostalo nakon toga i koje su posljedice takve politike koja je završila u ratu i ratnom sukobu, onda bi vidjeli zapravo strahote. Naravno, zbog toga i razgovaramo o ovome. Gospodine Mamula, što vi mislite o činjenici? Naravno, vi niste, u stvari niste u mogućnosti, jeste na takvoj poziciji ste i odlazili ste, znamo, na nekim putovanjima sam i kao novinar bio. Kako danas, govorimo o vašim putovanjima u Srbiju, a u Vojvodinu čini mi se češće, jeste li informirani kako u stvari u Republici Srbije živi hrvatska nacionalna manjina? Imate li informacije o tome? Zanimate li se za to i je li jedna od vaših uloga kao zamjenika župana baviti se tim pitanjem? Pa moj posjet i Vojvodini prvenstveno, kako ste rekli, u jednom dijelu su se odnosili i posjetu, naravno nisam išao sam, bio je i župan i još nekoliko osoba iz županije, baš posjetu hrvatskoj nacionalnoj manjini u Subotici, Tavankutu, tamo gdje zapravo u najvećem broju žive. I razgovoru s njima i o njihovim problemima. Međutim, ono što sam htio spomenuti ovdje da sam nedavno zapravo na jednom sastanku koji je bio organiziran od strane Hrvatske zajednice županija u Vukovaru, bili su upravo ti predstavnici Hrvatskog nacionalnog vijeća, zapravo pandana Srpskom nacionalnom vijeću ovdje u Hrvatskoj, koji su nam iznijeli u zaista podrobno stanje u kojem se nalazi hrvatska manjina u Srbiji, problemi s kojima se oni suočavaju. Ima ih, jer sam i ja razgovarao s njima. Naravno da ih ima. I ono što su oni zapravo zamolili da se, zamolili su župane koji su se nalazili na tom sastanku da kada posjećuju Srbiju, da bilo kojim povodom, da se malo više interesiraju, odnosno da priupitaju i apeliraju na kako su naši sunarodnjaci. 5 minuta nam je do kraja misije. Gospodine Pupovac, jedno pitanje koje, pretpostavljam, interesira mnoge, odnosno znam da interesira mnoge u ovoj državi. Koliko je kuća srpskih vlasnika u Republici Hrvatskoj stradalo? Koliko ih je danas obnovljeno? Što će biti sa porušenim kućama koje su porušene takozvanim terorističkim činom, a čije, ajmo to tako uvjetno reći, obnovu onemogućuje Šeks skidanje onog famoznog članka zakona? Da, zakon o obaveznim odnosima koji je 96. godine najprije zamrznut, pa onda 99. godine potpuno stavljen van snage sa obećanjem da će naći se neko novo zakonsko rješenje, pa se nije našlo ništa sve do 2002. godine kada je gospođa Ingrid Antičević-Marinović našla neko rješenje u kojoj s jednom rukom daš, a drugom rukom uzmeš, nažalost. Dakle, ljudi čije su kuće minirane, oni još uvijek vode svoju bitku, još uvijek nema dobrog pravnog okvira. Ali Europski sud za ljudska prava dao je za pravo Republici Hrvatskoj. Rekao je, hrvatski državni budžet ne može istrpiti toliku odštetu, prema tome ja bih rekao, i zadnje lađe su potonule ljudima. Nije Europski sud za ljudska prava dao za pravo tome, nego naprosto mi imamo zakonska rješenja koja zakonska rješenja onemogućavaju da se dođe do toga i mi se borimo da se ta zakonska rješenja promijene. Što se tiče broja porušenih kuća, tu postoje različite brojke. Brojke su jako velike, ogromne. Samo na području Sjeverne Dalmacije, dakle mojem zavičaju, je preko 60% stambenog fonda bilo porušeno. Oko Bjelovara je također vrlo velik broj. Bilo je u jednoj noći, je nekoliko desetaka pa i stotina kuća porušeno. Dakle, nije samo na jednom, pa u samom Karlovcu je bilo rušenja kuća, u pojedinim četvrtima, u Zadru i ne znam gdje sve ne. Dakle, nije to bilo ništa što je bilo samo incidentno, nažalost to je bilo sistematski. Ali obnova je stavljena ad akta? Nije obnova stavljena ad akta, obnova ide dalje, još uvijek ima
oko 3000 zahtjeva koji... Govorimo o ovim kućama što stradale iza ratnog područja. A ne, to nije stavljeno od akta. Mi očekujemo da se izmijeni zakon kako bi ti ljudi mogli imati kakvu takvu zadovoljštinu, bilo da im se obnovi, bilo da im se nadoknadi barem nešto od toga što su izgubili. Kraj emisije, jedno sasvim osobno pitanje, najprije za vas, gospodine Pupovac, a onda i za gospodina Mamulu. Kako je živjeti kao profesionalni Srbin? A mnogi vam to govore, naravno ne čujete to prvi put od mene. Kažu, Pupovac je profesionalni Srbin i on naprosto dobro živi od svog srpstva. Pa ja nisam profesionalni Srbin i nemam potrebu da budem profesionalni Srbin. Srbin amater? Pa ne, nisam ni ja neki zaljubljenik ni u srpstvo, ni u bilo što drugo. Ali znate da vam mnogi to govore, naravno. Pa dobro. Što ljudi govore? Što im odgovarate? Što ljudi govore? Vi ste svoje srpstvo dobro naplatili, kažu oni. U pravilu ne odgovaram i u pravilu nema potrebe da odgovaram na takve stvari. To niti odgovara istini, niti je to moja unutrašnja potreba. Ja nastavim odgovorno raditi svoj posao, nastavim odgovorno predstavljati one koji su me birali i to je sva profesionalnost koju ja nastavim prakticirati u svom poslu, ovome, tako i u drugim poslovima koje radim. Gospodine Mamula, vi ste tek u prvom mandatu, vi ste u stvari još uvijek Srbin poluprofesionalac. Da, nisam. Na putu profesionaliziranja svog statusa. Ne bi se složio da je to najbolja kvalifikacija. Nije to... Ljudi koji to na taj način interpretiraju nisu baš dobro namjerni, ajmo reći. Ja sam profesionalni Srbin u onoj mjeri u kojoj je, ne znam, pripadnik talijanske manjine koji radi u talijanskom listu La Voce del Popolo profesionalni Italijan. Ono što smo radili na izborima, što smo obećali na izborima, dovelo je do toga da smo dobili povjerenje ja i kolege koji se bave sličnim angažmanom, odnosno istim angažmanom u drugim dijelovima, u drugim županijama u Hrvatskoj. Isto ćemo kao i profesionalni Hrvati, ako to mogu tako reći, u političkom smislu, za 4 godine snositi odgovornost za ono što smo postigli ili nismo postigli. Gospodo, puno sreće i puno uspjeha u poslu, u životu. Nažalost, moramo početi isticati i puno mira u svim našim životima. Hvala vam lijepo što ste našli vremena doći u večerašnji prosjek. Prigode će sasvim sigurno biti još. Hvala vam lijepo još jednom. Hvala. Poštovani, hvala i vama što ste i ovaj četvrtak bili uz presjek, a do sljedećeg lijep pozdrav, doviđenja.